Evo, gospodin Čović, svrha današnjeg posjeta. Meni je drago da sam novo u Travniku, da smo sa načelnikom i predsjednikom Europske organizacije i HDZ-a danas mogli razgovarati o onome kako danas stojimo ovdje sa svim infrastrukturnim temama koje su bile na dnevnom redu zadnje dvije godine kad je načelnik, nadam se vrlo brzo i gradonačelnik novog Travnika i da vidimo šta više razine mogu učiniti i županijska, entitetska i državna, da neke od projekata koje realno nije finansirati iz ovog proračuna naše općine, da možemo na tu način pratiti. A s druge strane, mi ćemo za nekih 7-8 dana ući predizbornu kampanju. Želio sam prije početka predizborne kampanje sagledati odnose kada je pitanje Hrvatska demokratska zajednica, ovdje ću koji su problemi, jer je svakako ćemo još bar jednom doći na ovoj razini sa nositeljima lista, mi ćemo organizirati ovdje nekakav dan motivacijsko obraćanje onima čije mi glasovno očekujemo. Ali evo, drago mi sam danas čuo puno afirmativnih stvari i da par projekata koji su u fazi realizacije također će da bude pažnju i nas u Bosni i Hercegovini, institucija Republike Hrvatske, mislim da će način sutra potpisati jedan sporazum oko projekata koji financira Vlada Republike Hrvatske. Dobro, evo, visoki predstavnik je najavio nove konzultacije oko promjena izbornog zakona, što očekujete od njih? Pa ja sam to više puta kazao, ja očekujem da visoki predstavnik, ako je već počeo nametati rješenja, da to završi i da do kraja implementira presudu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na elektivno predstavnik postignu rada kada je pitan dobro. Očekujete li zapravo da će na neki način donijeti na nekom toru? On će morati to donijeti, ja osobno mislim da natpolovična većina u klubovima Doma naroda i Bošnjaka i Hrvata Srba treba donositi odluke kada je pitan predstavnik federacije, a i sve druge. Poruka Hrvatima Novog Travnika, središnje Bosne iz Novog Travnika. Pa mislim da ono što radimo zajedno sa prijateljima unutar Hrvatskog narodnog sabora može nuditi jedan optimizam i u izazovnim vremenima čitavog svijeta. Vidite kako to izgleda, pogledajte u središte Europe što se dešava, sve recesijske procese koje već inflatorno prepoznajemo, recesija evidentno dolazi u najrazine zemlje svijeta. Želimo danas upravo snagom koja je najbolja pokazati u jednoj demokratskoj atmosferi, bar među unutar našeg naroda za izbore, uvjerljivo dobiti te izbore, zajedno s partnerima s HNS-a biti u vlasti i ovdje u Županiji, na raznim teta Bosne i Hercegovine i na taj način odgovoriti za sve izazove ekonomske, socijalne koje će stati ispred nas narednog godina. Zajedno su projekt. Ono što je bitno za Hrvate, bitno je i za sve druge žitelje, građane Bosne i Hercegovine, Bošnjaki i Srbi, sve one koji žive u Bosni i Hercegovini, tako i u Novom Travniku. Ono što je mene osobno zadovoljstvo, što u konačnici ovaj Novi Travnik ima smisao, ima cilj svog postojanja i što projekte koje planira i ciljeve koje planira ostvariti u budućem razdoblju ima potporu prije svega Hrvatske demokratske zajednice, a to je sigurno očekivati nakon provedbe ovih općih izbora, da će biti potpora ne samo HDZ-a Bosne i Hercegovine, nego svih drugih stranaka koji razmišljaju o prosperitetu, o građanima u Bosni i Hercegovini, o Hrvatima, Srbima, Bošnjacima, svima onima koji Bosnu i Hercegovinu vole kao svoj domovinu.